Naš gost je vjeroučitelj u Sušačkoj gimnaziji Marin Miletić. Zanima li djecu vjerska pouka? Pa da, kratko da. Gledajte, imate onako riječi, imate djela. Kod nas u gimnaziji 86% učenika je izabralo kao izborni program katolički vjeronauk. Imamo 670 gimnazijalaca. Djeca sama u svoje roditelje biraju ili ne biraju. Prema tome nemate nikakve metode kojima bi vi njih na nešto natjerali ako oni tu ne bi htjeli biti. Maturanti koji imaju 18 ili 19 godina, koji su punoljetni, koji sami mogu izabrati ne želimo biti na vjeronauku ili pak s druge strane želimo biti na izbornoj nastavi ili tako vjeronauka, čak nešto više, skoro 90%. I mislim da svaki čovjek u dubini svoga srca vapi za Bogom, vapi za transcendentnim, traži smisao života, a tu, htjeli mi to priznati ili ne, sviđalo se to nama ili ne, u stvari odgovor je vrlo jednostavan, svatko traži Boga. Postavljaju li stariji srednjoškolci provokativna ili zanimljiva pitanja? Definitivno da. Mlade ljude sve zanima. Nekako ja se trudim uvijek kada o nečemu razmišljamo i razgovaramo reći im ako ja nešto ne znam, a puno toga ne znam, uvijek ima netko tko zna. Onda evo ja nemam pojma danas o tome što vi mene pitate, ali imam svoje prijatelje, imam svoje profesore nekadašnje, imamo svećenike, pitat ćemo pa ću vam drugi sat o tome odgovoriti. No držim da uvijek postoje odgovori na pitanja i da nikada se mladima ne smije pristupiti autoritativno, pogotovo ne adolescentima. Držim da je potpuno pogrešan sustav kad mi nešto namećemo, na primjer pitamo, ne znam, kažemo im trebalo bi živjeti prebračnu čistoću, onda oni kažu zašto, onda vi kažete zato. Ne, pa onda oni kažu ali zašto? Pa vi kažete pa zato jer to kaže papa i svećenici, na primjer, karikiram samo, ne? To je potpuno pogrešno i to nema smisla. Znači uvijek im treba nekako to približiti, otkriti smisao toga i onda kada oni uvide da nešto ima smisla, onda oni to lakše slijede. Treba li vjeroučitelj svojim životom svjedočiti ono što govori djeci? Dakle, ako to nije tako, onda je to kontradikcija i se. To je kao da kažemo, ne znam, da jedemo neki pršut koji nije osušen i koji nije slan, kao da napravimo neku salatu koja nema octa, koja isto nije začinjena, kao da, ne znam, nemam pojma, dakako. Mislim da je to ključno. I možda bih čak bio malo i slobodan pa rekao da držim da je to čak ključnije nego da vjeroučitelj bude, ne znam, izniman znanstvenik, na primjer, koji radi u srednjoj školi i u osnovnoj školi. Držim da sve stoji ili pada u vodu ako čovjek to živi ili ako čovjek to ne živi. Ako vjeroučitelj živi svoju vjeru ne samo u školi, nego na ulici, u svojoj obitelji, u 4 zida, u spavačoj sobi, u sportu, s nečim što se bavi i ako on trudi se, naravno, jer svi smo grešni ljudi i niko nije, jel tako, osim našeg Gospodina bio i naše nebeske majke bez grijeha, ali na koncu djeci treba i to priznati, da smo slabi, da smo bez Boga ništa, da ne možemo, da nam On daje snagu. Ali ako tako živimo, mladi to osjete, zato jer mladi imaju vrlo istančani senzibilitet da osjete jeste li vi licemjeri, prijetvorni, falšni ili niste. I ako oni osjete da vi to što njima govorite stvarno živite, vi njih imate. Crkva ih ima, Isus ih ima. Bavite se novim medijima, koliko društvene mreže mogu pripomoći u odgoju mladih? Evo, ja sam imao tu dosta različitih razmišljanja sa svojim prijateljima, čak i s nekim svećenicima i bili su neki razgovori, neke tribine, pa su onda ljudi rekli kako je, na primjer, Face, Twitter, kako općenito taj život online nije stvaran. Ja mislim potpuno drugačije. Ne može biti nestvarno i virtualno nešto gdje ti provodiš sate svog života i ne može biti nestvarno nešto gdje ti ostvaruješ prijateljstva, gdje ostvaruješ određenu dimenziju i svog ljudskog habitusa, ali tako u odnosu prema nekome. Možda je neke vrijeme, možda ružno zvuči, pregazilo u pogledu da se ne žele prilagoditi situaciji, ali ne znam, ja čak ne znam znaju li roditelji da njihovi klinci idu spat u 2-3 jutro, da su njihova djeca, jel tako, cijelo vrijeme konektirana kao u nekom matriksu, cijelo vrijeme imaju i tako žive u stvari i to je itekako stvaran svijet. I sad vi imate dvije mogućnosti. Vi možete reći, mene to ne zanima, ne možemo mi tu ništa, ili možete ući u to, biti dio toga, opet svjedočiti, opet se vraćamo na ono svjedočenje i jednostavno doći do njihovog srca. Moje iskustva su sad pozitivna, ali vi možete dobiti neku provokaciju, ali ako čovjek s druge strane osjeti da vi imate svoje stavove, da vi njih branite, čuvate, da nemate nikakvih problema zato jer neki ljudi drugačije misle, onda to bude na kraju
kraju na dobro. I uvijek govorim svojim mladima da je najveći problem kad se ljudi žele svakom svidjeti. Vi se ne možete svidjeti svakome i nikada se nećete svidjeti svakome i govorim da oni koji se žele svidjeti svakome često se dovodi u opasnost da se svide nikome. Sada malo šire pitanje, ne mislim samo na mlade. Koliko novi mediji mogu pripomoći u evangelizaciji? Imate automobil, s njim možete prevoziti beskućnike, donositi kruh ljudima, prevoziti neku robu, a možete i gaziti ljude po cesti. Opet se vraćamo na svjedočenje, opet zavisi od onoga tko to koristi, na koji način to koristi i kako to živi. Tako da držim da su odgovori svi da i da. Držim da u današnjem vremenu, u 2016. godini, u stoljeću u kojem živimo, to je dio naših života, mi ne možemo se praviti slijepi i baš preko novih medija možemo doći do mnogih onih koji, na primjer, ne dolaze u crkvu, koji su dalje Boga, ali upravo kroz tu priču ljudi dođu do vas, pročitaju nešto, bude nešto zanimljivo i evo ja bih možda imao jedan konkretan primjer. Dakle, u mom životu 3 osoba, imenom i prezimenom, su došle u crkvu, odlučile se krstiti zato jer su pratile, čitale neke objave izričito preko Face i Twittera. Bavite se novinarstvom dugi niz godina, mislim na sve medije i stare i nove. Je li njihova uloga podcijenjena ili precijenjena? Nerijetko se događa da kolege novinari uvijek paze da nekoga previše ne zakače, da ne bi neko njemu negdje s neke strane. Tako da ja tu stvarno vidim veliku blagodat upravo interneta. Još dok je tamo sloboda i dok se još tamo može misliti, dok nam to još ne brane. Napose u mladim ljudima ili u mislećim ljudima koji ne pripadaju određenim institucijama, jer puno teže nekom novinaru na nekoj instituciji, ajmo reći, iskritizirati svog šefa ili neku vlast ili nešto, nego nekome ko se bavi s nekim ovako poslom uobičajenim, ali ima neki prostor, piše svoj blog, ima neki Face, neki Twitter, neku priču i gdje on može uredno plasirati informaciju. I vi onda vidite, znači kada ta informacija stvarno zahvati velik broj ljudi. Ja mislim da je posao novinara mukotrpan, da je jako težak, da ljudi nisu svjesni koliko je to u stvari zahtjevna zadaća i bilo bi dobro da što više ljudi to, kao na koncu vjerojatno i svaki posao, shvaća da je on uistinu izniman, vrijedan i da da sve od sebe da ga radi baš onako kako treba. Vi ste i katolički skaut. Tko su oni i što rade? 2002. godine smo počeli s katoličkim skautima i razmišljali smo što najbolje imaju Italijani, Francuzi, Njemci, a da mi možemo usaditi u naše društvo, da možemo copy-pastati ono što valja, a da možemo katati bez pasta ono što ne valja. Tako da smo pokrenuli katoličke skaute po uzoru prvenstveno na Talijane, no imamo mnoge svoje posebnosti. Temelji su nam Bog, crkva, domovina, djelujemo unutar crkve, to znači osnivamo se na razini pojedine biskupije i pojedine župe. Ni u jednu biskupiju ne idemo ako to ne odobri mjesni biskup. I evo te male zajednice koja u doslovnom smislu je bila jako mala, danas 2016. godine u Hrvatskoj imamo nekih 760 članova, u 6 biskupija smo službeno osnovani, priznati od mjesnih biskupa. Imamo svoj pastoralni dom Blaženi kardinal Lojzije Stepinac koji se prostire na 700 kvadrata na Starom gradu Driveniku. Imamo u Riječkoj nadbiskupiji 240 aktivnih članova. Imamo u 3 vrtićke skupine katoličke skaute, to su nam najmlađi. Imamo kurikul za srednje škole, za osnovne i srednje škole kao fakultativna nastava za katoličke skaute. Imamo studentsku zajednicu i obiteljsku zajednicu. Imamo 7 obitelji koji su nekada bili srednjoškolci, studenti, a danas su mladi ljudi koji su skauti unutar zajednice, znači su došli. Imamo jednog đakona koji će biti iduće godine ređen za svećenika i to su sve neki ovako plodovi. Radimo 24 sata, znači 7 dana u tjednu bez demagogije. Prošlo ljeto smo imali, uključujući nedjelje, 4 dana slobodno. Cijeli 6., 7., 8. mjesec. Što se tiče ljeta, tu primamo djecu, 13 dana nam dolaze klinci iz Srebrenice, muslimani i pravoslavci koji nemaju roditelji ili su iz nužnog smještaja ili su socijalni slučajevi. Onda nam oni odlaze ča, onda nam dolaze 12 dana Hrvati iz Vukovara, onda nam oni odlaze ča, onda nam dolaze 13 dana djeca iz Slavonije, isto siromasi tu na ljetovanje, onda nam oni odlaze, onda mi idemo 20 dana na pusti otok Zmajan u suradnji s Hrvatskom vojskom.
Tamo imamo svoj ljetni kamp, svećenika u sebe, svaki dan večernje mise, euharistije, klanjanja, a preko dana niz radionica od preživljavanja, ronjenja do svega. Tijekom godine redovna tjedna volontiranja u različitim udrugama sa klincima, sa bolesnim klincima. Imamo redovne susrete na razini župa, tjedne i evo svoj web i novina je da evo pokrenuli smo i nacionalni internet radio, skautski radio, tako da evo stvarno u više pora rastemo na razne načine i stvarno sam sretan radi toga. Bog nam puše u leđa 120%. Evo ga. Hvala vam na ovom razgovoru i želim vam puno uspjeha na svim područjima vašeg rada. Bogu hvala, hvala vama i svim gledateljima Hrvatske televizije.